iz proračuna, novca hrvatskih građana, pojela za svoj rođendan. I mi to gledamo u srijedu i komentar u dvorani, zastarjelo. Zastarjelo. Imamo novu aferu. I to je život u Hrvatskoj danas. Od afere do afere. Afera INA, afera Plin za cent, sada afera Mreža. A u srcu svake od tih afera HDZ. HDZ koji se danas rukama i nogama pere od toga i pokušava prebaciti odgovornost na druge. Skrbi, a o tome ćemo danas itekako govoriti na ovom glavnom odboru, jer smo pripremili i usvojit ćemo našu politiku, socijalnu politiku, koja bi trebala pomoći svim ranjivim skupinama u hrvatskom društvu. Želiš sustavno govoriti o socijalnoj skrbi i socijalnoj politici, bam, HDZ-ovac truje krave. Želiš govoriti o ozbiljnim stvarima i kako povećati mirovine u hrvatskom društvu, evo njih, maznuli milijardu iz INA. I onda se nemojte čuditi kada nam je gorivo na crpkama skupo, jer je skupo zbog toga što se u glavnom nacionalnom poduzeću koje se bavi naftom, krade. I onda nakon toga hoćemo otvoriti priču o većim plaćama. Eto, afere Plin za cent. Jer krade se i u HEP-u. A onda, jer su tu odlukom ograničili cijenu struje, svi građani iz proračuna moraju nadoknaditi, jer je netko kupovao plin po visokim cijenama, a onda ga prodavao za 1 cent. I to je realnost Hrvatske u kojoj danas živimo. I da, govorit ćemo o tome. Jer ne smijemo šutiti. Ali nećemo govoriti samo o tome. Govorit ćemo i o plaćama. Boris je prije nekoliko tjedana mi ukazao na jedan zanimljiv podatak koji je u stvari vrlo točan. 9 zakona poreznih su promijenili da bi ovih dana došli do rezultata koliki učinak ima porezna reforma. Evo ga, sinoć je objavljeno, porezna reforma nakon što su gradove i općine donijeli svoje odluke o lokalnim porezima je za prosječnu plaću osigurala našim građanima 10 eura u prosjeku. Svaka čast. Ja molim da zaplješćemo ovom velebnom uspjehu Plenkovićeve vlade, da je bilo potrebno promijeniti 9 zakona da bi hrvatski građani u prosjeku dobili 10 eura. Ali avaj, najviše. Zato ćemo i danas, ali i u buduće, uz korupciju i kako se boriti protiv korupcije, govoriti o tome kako ćemo se boriti za dostojanstvo naših građana, prije svega kako ćemo se boriti za to da imaju veće plaće i veće mirovine. Kako ćemo se boriti za to da naši građani u Hrvatskoj bolje žive, da se ne osjećaju pogaženima i da zato iz ove zemlje ne moraju bježati glavom bez obzira, kao što se događa svakoga dana. To je razlika između nas u SDP-u i svih ostalih. Hrvatske preko Slovenije, Austrije nadalje. Sjećate se i vi. Sjećate se tih direktnih radijskih emisija gdje se pratilo gdje se Ivo Sanader nalazi u tom trenutku. I bio sam duboko uvjeren, da se takvo što neće ponoviti. Da takvo što u mojoj Hrvatskoj više nije moguće. Nažalost, ako do sada to nikome nije bilo jasno ili nekome nije bilo jasno, nakon ove afere Mreža potpuno je bjelodano, da se to ponavlja i događa sada.